Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Vijest dana. Hrvatskoj na raspolaganju 120 milijuna eura iz europskih fondova oko migracijske krize. Samo ih treba tražiti. Evo što još izdvajamo iz Dnevnika. Milanović ponavlja poteze i danas kao i 2011. godine u kampanju krenuo vlakom iz Dugog Sela. Sisak, grad koji propada, sve oči uprte su u rafineriju INE. Iz te kompanije tvrde da se rafinerija sigurno neće zatvoriti u sljedećih 45 dana. Ostaje iza rešetaka odbijen prijedlog jamčevine Ive Sanadera. Predsjednik udruge sudaca Đuro Sessa za N1 izrazio žaljenje ako je uvrijedio novinare priopćenjem o praćenju slučaja Fimi Medije. Njegove izjave, ali i pritiske na novinare u Dnevniku komentira predsjednik HND-a Saša Leković. Prva presuda u BiH za pridruživanje i suradnju s takozvanom islamskom državom. Uživo iz Sarajeva, detalje donose naši reporteri. Europski povjerenik za migracije u posjetu je Hrvatskoj. S ministrom unutarnjih poslova Rankom Ostojićem razgovarao je o ulozi Hrvatske u izbjegličkoj krizi. Paralelno s tim, europarlamentarci u Strasburu zatražili su humanitarnu reakciju i preispitivanje pravila o azilu. Srdačan pozdrav dvojice dužnosnika. Dobro raspoloženje nastavilo se i nakon razgovora. Europski povjerenik za migracije čestitao je Hrvatskoj na dobro obavljenom poslu i dao poticaj za dalje. Kako bi pomogli vašoj zemlji, odobrena je pomoć u iznosu od 70 milijuna eura koja će biti iskorištena za migracijska i sigurnosna pitanja, te dodatnih 120 milijuna eura za popravljanje infrastrukture potrebne za provedbu i ulazak u Schengenski sporazum. Naglasio je kako je na Hrvatskoj odluka hoće li iskoristiti sredstva, ali i poslao poruku ministru Ostojiću da Hrvatska mora surađivati sa Srbijom i drugim susjednim zemljama. Hrvatska ima izuzetno važnu ulogu u regiji. Znači, kao članica Europske unije na Zapadnom Balkanu želimo biti i vratit ćemo nazad u redovni dio naših pregovora upravo dobrosusjedske odnose. Ponovno su se čule riječi kako Europska unija mora izbjegličkoj krizi pristupiti jedinstveno. Upravo nedostatak te jedinstvenosti predbacivali su zastupnici Europskog parlamenta Europskoj komisiji. Gdje smo? Ovo je postala Europa koja gradi zid za zidom. Promjene su moguće. Idemo postaviti humanitarne koridore, idemo osmisliti način nadgledanja ilegalaca, idemo preispitati Dublin. Koliko će ovo trajati? U raspravu se uključio i hrvatski europarlamentarac Tonino Picula. Na primjer, Hrvatska je jedina članica Europske unije koja je izložena tisućama izbjeglica, a da istovremeno nije i dio Schengenske zone. Umjesto solidarnosti suočeni smo sa političkim harasmentom, bodljikavom žicom i militarizacijom granice od strane druge članice Europske unije. Sve se dakle svodi na pitanje u kakvoj vrsti društva želimo živjeti i kakvu sliku o sebi Europska unija želi u svijetu. Kritike su strpljivo slušali Juncker i Tusk. Nemojmo dopustiti da Europa postane žrtveno janje zbog naših svađa i okrivljavanja. Počet će nas diktatori učiti što je demokracija, a oni koji su odgovorni za ovaj masovni egzodus govorit će nam kako da postupamo prema izbjeglicama. Zapravo to već rade. Zima se bliži, humanitarna briga raste, no konsenzusa oko zajedničkog djelovanja na razini EU ni dalje nema na vidiku. Mirna Brekalo, N1. Izbjeglički val ne prestaje, situacija se mijenja iz dana u dan. Naši reporteri i dalje su na terenu. Miodrag Sovilje na srpsko-hrvatskoj granici Bapska, Antonio Zavada je u Tovarniku. Miodraže, kakva je situacija na prijelazu Bapska? Ovdje na graničnom prelazu Bapska je pao mrak i upaljeni su agregati, međutim ovdje niko neće spavati budući da za razliku od dana ovdje se noću najviše očekuje priliv izbjeglica. Antonio, a kakvo je stanje u Tovarniku? Nina, sve je počelo ovdje u Tovarniku prije točno 3 tjedna i od tada je u Hrvatsku ušlo više od 123 tisuće izbjeglica upravo u ovim trenucima. Trebao bi krenuti točno 60. vlak prema Botovu sa otprilike 1000 ljudi. Miodraže, u posljednja 24 sata više od 5000 izbjeglica prešle u Hrvatsku. Kakve su procjene za dalje? Imaš li nekakve informacije?
Postoje samo nezvanične informacije, budući da do zvaničnih podataka je nemoguće doći. Naime, za razliku od sinoć, kada je ovdje prošlo oko 4000 ljudi, sada se taj broj smanjuje. Danas u toku dana od 7 ujutru do 7 uveče, ovdje je granica prešla negde oko 1700 ljudi. Kako saznajemo u UNHCR-u, prema nekim nezvaničnim podacima, sljedeća noć naredna ne bi trebalo da bude tako frekventna i očekuje se da bude tu manje od 50 autobusa koji će biti ili puni ili poluprazni, to se u ovom slučaju nikad ne zna. Međutim, što se tiče samog graničnog prelaza, on funkcioniše i dalje bez ikakvih incidenata i gužve se ne stvaraju, pre svega zahvaljujući volonterima. Međutim, ovdje smo imali jednu zaista i apsurdnu situaciju, budući da ovaj granični prelaz bukvalno drže volonteri koji su iz stranih zemalja. Srpske policije praktično nema, na redu održavaju sa hrvatske strane hrvatski policajci, međutim ovdje ih nema, ali imali smo zaista čudnu situaciju da je srpska policija oterala češke volontere koji nisu imali hijerarhijsku organizaciju. Idemo odmah i do hrvatske strane. Antonio, Tovarnik je postao ključno mjesto za prijevoz izbjeglica u Mađarsku. Kako je do toga došlo? Odluka MUP-a koja je stupila na snagu jučer je da se sve snage usmjere ovdje prema Tovarniku. Dakle, kada izbjeglice sa Babske dođu u kamp Opatovac, gdje borave tek nekoliko sati, oni sa autobusima prebacuju u Tovarnik, potom ukrcavaju vlak i onda vlakovima odlaze put Botova. Prilaz Baransko-Petrovo selo je dalje normalno otvoren, on bi mogli ići i tamo. Međutim, procjena MUP-a je da je puno zgodnije da se vlak pokazao kao puno efikasnije prijevozno sredstvo iz tog razloga što se tako ne moraju odvajati obitelji. Ovdje stane gotovo 1000 ljudi u ove kompozicije i već je takvih 60 od početka krize napustilo Tovarnik i otišlo put mađarske granice. Kažemo još kako svaki dan u Hrvatsku, odnosno u Opatovac, dođe oko 5 do 7 tisuća ljudi, te da oni svi vrlo brzo, nekako autobusima, danas smo bili tamo cijeli dan, napuštaju taj kamp i odlaze put svojih odredišta. Miodrag Sovilj i Antonio Zavada izvijestili su o izbjegličkoj krizi. Ministar kaže da je izbjeglička kriza u Hrvatskoj pod kontrolom, ali to ne znači da se svakodnevni priljev izbjeglica smanjuje. Naš reporter Antonio Zavada proveo je noć na srbijanskoj strani granice kod Babske, te dan u kampu u Opatovcu, kako bi provjerio kakvo je stanje na terenu točno 3 tjedna od kako su prve izbjeglice stigle u Hrvatsku. Završni dio balkanske rute za izbjeglice počinje ovdje, nedaleko Berkasova, tek nekoliko stotina metara od hrvatske granice. Cijele noći prepuni autobusi iz Preševa, obični i oni na kat, dovoze izbjeglice koje uglavnom ne znaju ni gdje se nalaze. Da vam budem iskren, ne znam. Idemo tamo gdje nam kažu. Sjednemo u autobus i voze nas. Ne znam koja nam je zemlja sljedeća. Vozači kamiona i dalje tvrde da ne znaju zašto voze izbjeglice baš pred hrvatsku granicu. Prešu dole imaju ljudi koji to kažu, teras je za do granice i to je to, ništa. Mi smo trenutno samo vozimo. I dok Češka šalje vojsku na mađarsku granicu, ovdje su češki volonteri jedni od brojnijih. Official statement of Czech state is like... Ovdje je mnogo Čeha zato što je službeni stav Češke prema izbjeglicama kontroverzan. Mi zato želimo pokazati da ne misle svi Česi isto i zato pomažemo izbjeglicama. Osim Češke, sličan stav o izbjeglicama imaju i Slovačka, Poljska i Mađarska, pa najavu o vojnom pojačanju na granici Ranko Ostojić nije dobro primio. Apsolutno nije u duhu prijateljskih odnosa, vrlo loša poruka, to ću ja njima reći u krajnjem slučaju, sad kad budem u prilici tamo, jer je to nije slanje policijskih patrola na mjesto gdje bi zapravo trebale biti. Slat vojsku na granicu sa Hrvatskom je nešto što bi puno bolje bilo da bude poslano na granicu između Turske i Grčke. Dok se taj problem ne riješi, gužva u kampu u Opatovcu neće se smanjiti. Sve izbjeglice ovdje čeka registracija, hrana i lijekovi, te briga za djecu koju su danas obišli sasvim posebni liječnici, crveni nosevi. Je, dva, tri, i. Ovdje vidim, svi su kao doma. Bebe i majke koje još doje imaju poseban tretman. Ako znamo imati po 40-50 beba, nigdje prosjek oko 100 beba tijekom noći zbrinemo. Od početka krize, kroz ovaj kamp svaki dan prođe najmanje 5000 ljudi. U kampu se sadržavaju samo nekoliko sati, a potom autobusima odlaze put Tovarnika, odakle kreću za Botovo.
I tako cijeli dan i noć put nastavljaju preko Mađarske do zemalja koje svi traže, Austrije, Švedske i Njemačke. Antonio Zavada, N1 Opatovac. Ostanite s nama, u nastavku dnevnika donosimo i ovu priču. Sisak, grad koji propada, sve oči uprte su u rafineriju INA-e. Iz te kompanije tvrde da se rafinerija sigurno neće zatvoriti u sljedećih 45 dana. Kukuriku koalicija krenula je prije 4 godine u pobjedu iz Dugog Sela. Za novu kampanju predsjednik SDP-a nije htio mijenjati ni kolodvor. Uspješni poduzetnici privlače političare, osobito u kampanji. Investicija Luke Rajića od 150 milijuna kuna u izgradnju logističko-distributivnog centra u Rugvici dovoljan je razlog za dolazak premijera. Mislim, prije svega sam ovdje jer su me pozvali, pa zahvaljujem na tome, ali ovdje sam zato što ovo nije bilo kaj, kaj bi se rekao. Gospodine predsjedniče, sretan sam da sam investirao. Ja nadam se da će mi menadžment vratiti tu investiciju. Ja sam igrač na duge staze, tako da neće žuriti. No premijer se teško strpio čekajući da dođe do rezanja vrpca. Do izbora je mjesec dana. Sprint na kratke staze njegova je disciplina. U 12 sati 53 minute već je morao na vlak. Prije 4 godine Kukuriku koalicija krenula je u službenu kampanju s istog željezničkog kolodvora. Opet ste krenuli iz Dugog Sela. Sad sam ja, izvadio zubi i jurim na vlak. Igrom slučaja i članovi koalicijskog partnera su se našli na istoj liniji. Moje cure su dobar došao. Podpredsjednica Hanja su Dugog Sela, drago mi je. No za razliku od 2011. godine, ovaj put Milanović se vozi u modernijoj verziji vlaka, kojeg je za HŽ Putnički prijevoz isporučio Končar. Pa izbori su. Jel? Pa da ne bude se u starom vlaku vozio, u novom će se voziti, jel? Vlak je, evo, vidite i sami, udoban, praktičan. Za naše potrebe super vlak. Nada se da će i birači primijetiti kako država bolje klizi kad ju on vodi, a i da je bolja unutarnja kontrola. Ulogu Milanovićevih kontrolora preuzeo je HDZ. To dovoljno govori o njihovoj nevjerodostojnosti i da je to upravo onaj, mogli bi reći, leteći cirkus premijera Zorana Milanovića. Hvala. Znači opet se moramo svađati, ne? 13 sati i 16 minuta. S modernizacijom voznog parka HŽ-a kojeg je pokrenula vlada, cirkus sad stiže na vrijeme na stanicu. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. Predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko na programskom skupu Domoljubne koalicije u Sisku oštro je kritizirao ovu vladu da je zadužila Hrvatsku za 100 milijardi kuna, a da nisu postigli nikakve gospodarske rezultate. Rekao je da je HDZ uvijek bio uz hrvatski narod kad je bilo najteže, te da je sad opet došao trenutak da preuzme odgovornost za budućnost Hrvatske. Hrvatska nije njihova imovina da se tako neodgovorno ponašaju prema našoj zemlji. Već godinu i po, dvije, bave se našim programom. Zašto? Nemaju svoga. I sve što imaju, i sve što će ostati iza njih, kao trag i sjećanje da su ikad bili ovdje kao nekakva vlada. Ovaj mandat će hrvatska povijest pamtiti kao izgubljene godine. Jadranka Kosor na izbore ide s Čačićevim reformistima. Kosor je očito čekala početak službene predizborne promidžbe kako bi objavila u kakvom aranžmanu izlazi na izbore. Radimir Čačić je za izbore sklopio koaliciju Uspješna Hrvatska s bivšim hrvatskim predsjednikom Ivom Josipovićem, a Kosor će biti jedna od nositeljica liste iz Čačićeve kvote. Izbori za zastupnike Hrvatskog sabora osmi su po redu i prvi parlamentarni izbori na kojima će birači moći koristiti preferirani glas. Dakle, na listi za koju budu glasovali, moći će zaokružiti i kandidata kojemu daju prednost, odnosno kojeg preferiraju. Bilo je različitih prijedloga, međutim, evo na kraju, budući da iznimno dugo razgovaram sa gospodinom Čačićem, dogovorili smo se da i danas potpišem i pred vama jedan dogovor, jedan sporazum s njim i s njegovom strankom. Ja sam od uvijek bila i ostajem centar desno, dakle desni centar, gospodin Čačić je bio centar i slažemo se oko puno
stvari koje bi trebali još u Hrvatskoj napraviti. Vjerujem i siguran sam u to da će mnogi građani u Hrvatskoj prepoznati nužnost da ljudi koji imaju biografiju, koji imaju šta reći i danas govore, su potrebni kvalitetnoj politici u Hrvatskoj i mi smo to spremni bez ikakvih uvjeta, da naglasim, bez ikakvih uvjeta podržati. Ne? A u Dnevniku donosimo i ovo. Predsjednik Udruge sudaca Đuro Sessa Zen jedan izrazio žaljenje ako uvrijedio novinare priopćenjem o praćenju slučaja Fimi Medije. Njegove izjave, ali i pritiske na novinare u Dnevniku komentira predsjednik HND-a Saša Leković. U medijima su se pojavile informacije kako će se polovicom iduće godine zatvoriti Sisačka rafinerija. Službene potvrde od INE nema, ali ni jamstva da će se proizvodnja nastaviti i iduće godine. U Sisačkoj rafineriji trenutno se ne prerađuje nafta. Novi ciklus započinje tek idući mjesec. Do kada će trajati neizvjesnosti hoće li rafinerija opstati, radnici ne znaju, ali vide kažu da se proizvodnja gasi. Ova godina i prošla godina su bile zlatne godine za rafinerije. Ako pratite malo struku, vidjet ćete kolike profite su rafinerije ostvarile, sve rafinerije u okruženju, apsolutno sve, zbog male cijene nafte. Mi nismo, INA nije snašla, odnosno MOL nije snašlo shodno da nama isto dobavi naftu pa da zaradi novce, ali mi kad radimo, mi zarađujemo. Predsjednik radničkog vijeća INA dao je ostavku na tu dužnost. Ističe da je sramotno što se događa već godinama. Gasi se radna mjesta, snižavaju plaće radnika. Poručuje da su namjere MOL-a jasne, zatvaranje rafinerije Sisak. Znamo da MOL polako gura svoje odluke, ostvaruje svoje odluke, tako se radi to punilište domaće nafte koje bi se trebalo željeznicom prevoziti u Rijeku, što mislimo da je nemoguće i zbog Hrvatske željeznice i zbog samog načina utovara, a da se iza svega skriva izvoz domaće nafte koja je vrlo jeftina u Srbiju, Bosnu ili Mađarsku. I na službeno ovako odgovara. Pa evo, ja mogu reći da odluke o zatvaranju rafinerije Sisak nema. Ono što je možda bitno istaknuti da je rafinerija sad do sredine rujna prerađivala zalihe domaće nafte i da se ponovo pokreće u 11. mjesecu. Dakle, do odluke koje, kažem, evo, trenutno nema, bitno je istaknuti da će rafinerija nastaviti proizvoditi, dakle, sukladno potražnji na tržištu. No planove za iduću godinu još ne otkrivaju, a radnici strepe. Sisačka rafinerija trenutno zapošljava oko 700 ljudi. Gubitak tih radnih mjesta bit će veliki udarac i za Sisak i cijelu Sisačko-moslavačku županiju, koje već muku muče sa velikim brojem nezaposlenih. A velik broj tih nezaposlenih stigao je na sajam poslova u Sisku. Tamo je i sisačka gradonačelnica poslala poruku da nijedna vlada ne smije dozvoliti zatvaranje rafinerije. I da to što MOL jednostrano donosi na dnevnoj bazi odluke koje sustavno upropaštavaju rafineriju INA Sisak, o čemu imam informacije na dnevnoj bazi od sindikata, neće proći, dakle, ne prolazi nezapaženo i vidimo u kojem smjeru oni to vode, ali nećemo to dopustiti. Isto je poručio ministar rada. Vlada neće dopustiti da se ugasi sisačka rafinerija. Smatramo da Hrvatska mora imati dvije rafinerije, da MOL treba uložiti sredstva u njenu modernizaciju kao što je predviđeno i ugovorom. I radnici poručuju kako neće dozvoliti zatvaranje rafinerije te najavljuju prosvjedne akcije ukoliko do toga dođe. Tina Kosar Giljević, N1 Sisak. Ivo Sanader ostaje iza rešetaka do daljnjega, odnosno do trenutka kada se ne definira jamstvo. Izvanraspravno vijeće je naime odbilo prijedlog obrane i nije prihvatilo dvije ponuđene nekretnine kao dovoljno jamstvo. Vanja Kranic. Trećina zgrade u Kozarčevoj ulici u vlasništvu Mirjane Sanader za izvanraspravno vijeće nije dovoljno dobro jamstvo, jer zgrada nije etažirana. I samim time je upitna komercijalna vrijednost tog dijela. Tim više što se na ovoj zgradi nalazi i upis, odnosno blokada 2/3 te zgrade, a kao garancija u postupku eventualnog oduzimanja imovinske koristi od Ive Sanadera. Nije jasno zašto je ista ta trećina bila pogodna za jamstvo prije, a sada nije. A izvanraspravno vijeće odbilo je i kuću odvjetnika Gorana Sujića, jer u zemljišnim knjigama nije položena građevinska i uporabna dozvola. Postoji načelo povjerenja u zemljišne knjige i samim tim ime vijeće smatra da je također upitna vrijednost ove zgrade, odnosno prvenstveno komercijalna vrijednost, kao
kasnija moguća naplata. Obje nekretnine je tako sud odbio, što Sanaderovi odvjetnici nisu htjeli komentirati, a ni jutros prije same sjednice nisu bili raspoloženi za razgovor s novinarima. Hoće nam reći sve u redu s dokumentacijom ovaj put? Ajoj. USKOK, za kojeg se pretpostavljalo da bi se žalio da je odluka bila drukčija, u ovom slučaju bez komentara. Bijeno, ništa, mi nećemo komentirati, to morate pitati sud i obranu. Obrana svoje poteze nije najavila, no postoje dva moguća scenarija. Obrana Ive Sanadera sada u roku 3 dana može uložiti žalbu Vrhovnom sudu. Također u svakome trenutku pred izvan raspravno vijeće mogu izaći sa novim prijedlogom o jamstvu. U svakom slučaju, dok se ne definira jamstvo, Ivo Sanader ne može na slobodu, što je na svom Twitter profilu prokomentirala ministrica graditeljstva Anka Mrak-Taritaš. Sada kaže, vidimo što znači imati uredne papire i koliko je legalizacija važna. Vanja Kranic, N1 Zagreb. Slučaj Fimi Media podigao je tenzije između Hrvatske i Udruge sudaca i Hrvatskog novinarskog društva. Prvo su suci optužili dio novinara da neinformirano, nestručno i zlonamjerno izvještavaju javnost, na što su novinari uzvratili da predsjednik Udruge sudaca Đuro Sessa o presudi ne zna ništa više od novinara. Jutro smo u Novom danu N1 televizije razgovarali sa Sessom. Mislim da novinari su najmanje odgovorni, zato što je njihov prirodni posao da dođu do informacije i da tu informaciju ponude javnosti. Prema tome, cijela suština novinarstva je imati ekskluzivnu informaciju. I tome, pošto je to logika tog posla, ja mislim, ja da sam novinar da dođem do neke ekskluzivne informacije, sigurno bi je objavio. E, ali kako se i ko dostavlja to novinarima i kako se to tempira i kako je to išlo kroz ove sve godine, dakle, nema neke slučajnosti. Tu su odgovorni netko drugi. Prema tome, ako će konferencija biti o stilu na koji smo mi nešto priopćili i time ih jako uvrijedili, meni je žao, ali ako govorimo o stilu, trebamo razgovarati o suštini. Prema tome, ja sam bez obzira šta će se tamo reći, 100% uvjeren da smo bili potpuno u pravu kada smo izričaj dozirali ovako kako smo ga dozirali. A gost dnevnika N1 je predsjednik Hrvatskog novinarskog društva Saša Leković. Gospodine Leković, evo najprije, kako komentirate ovu današnju izjavu gospodina Sese? Čini se da ipak ublažio stajalište u odnosu na priopćenje koje ste ocijenili neprihvatljivim. Pre svega, dobro večer svim gledateljima i vama. Meni je drago da je on rekao ovo što je rekao. Prije svega, jer se vidi da je ipak razumio da je stil kojim se obraćao u priopćenju neprimjeren. I drugo, drago mi je da je on sam rekao da je problem kad govorimo o nekim informacijama koje su objavljene recimo iz Vrhovnog suda u ovom slučaju prije nego što je zapravo su službeno dostavljene javnosti, u onome tko te informacije daje, a ne u novinarima koji ih objavljuju. Ja nisam to danas spomenuo, taj dio na konferenciji, niti u našem priopćenju, jer nisam se želio zapravo uplitati onaj dio koji bi sam Vrhovni sud u ovom slučaju trebao riješiti između sebe, kao što očekujem da i novinarsko društvo rješava prvenstveno one probleme koji se tiču novinara. U svakom slučaju, drago mi je da je reagirao i da je na neki način reterirao od onog prvog odbornog priopćenja, s tim da mi u priopćenju uopće nismo dovodili, u našem reakciji na priopćenje nismo dovodili u pitanje to da u svakom slučaju, pa i u ovom, sasvim sigurno je bilo i neprimjerenih novinarskih reakcija i neznanja i to uvijek bude naravno u svakom slučaju, ali kažem još jednom, ton kojim se obratio u priopćenju je neadekvatan i ja bih samo htio upozoriti da takvih situacija ima i više, pa kad pogledate web stranicu Udruge hrvatskih sudaca vidjet ćete da se u nekim drugim situacijama prema novinarima obraća tako ironično i sa zapravo bez poštovanja, što zaista nije u redu. Vi ste također pozvali novinare i medije na profesionalno izvještavanje u predizbornoj kampanji. Evo jedno konkretno pitanje. Kako ocjenjujete nedavne primjere uredničkih intervencija, odnosno konkretno neobjavljivanje komentara Damira Pilića u Slobodnoj Dalmaciji te odlazak Zvonimira Bobana iz Sportskih novosti zbog njegovog intervjua u Jutarnjem listu? Pa i to su bile teme današnje konferencije za novinare, dakle ne samo ovaj slučaj sa priopćenjem Udruge hrvatskih sudaca. Prije svega mogu samo ponoviti ono što sam rekao i danas i s čim se slažu i članovi izvršnog odbora, dakle zajedno sa mnom predstavnici HND-a, a to je da situacija da je u 2 dana nisu objavljena 2 teksta kolege Pilića, od kojih je jedna redovna kolumna,
su vrlo indikativni za situaciju koja se, bojim se, ne događa samo u Slobodnoj Dalmaciji, ali ovdje nekako najviše je to vidljivo. U posljednje vrijeme, dakle, uredničko pravo je i posao urednika da određuje da li će nešto izaći ili ne u krajnjem slučaju. Međutim, ne objaviti nekome dva teksta u dva dana bez da ga se išta pita i da mu se išta obrazloži je potpuno neprimjereno. Pored toga, dakle, postoji obaveza redakcijskog vijeća da u tom slučaju postavi pitanje glavnom uredniku zašto se to dogodilo. Nažalost, u Slobodnoj trenutno ne postoji redakcijsko vijeće jer je prije dva i pol mjeseca prestao mandat prijašnjima, nije još izabrano novo. I to nas je ponukalo, između ostalog, da isto tako najavimo da će se Hrvatsko novinarsko društvo vrlo dobro i nadalje informirati o tome kako se, da li postoje redakcijska vijeća u svim medijima, ne samo u Slobodnoj, da li rade i da li se uopće poštuje u cijelosti statuti. I ukoliko se utvrdi da se u nekom mediju ne poštuje statut, tada ćemo tražiti od novog ministra financija u novoj vladi, kogod to bio, da se ukine povlastica, dakle ona smanjena stopa PDV-a za koju se trebalo, između ostaloga, donijeti statut u mediju ako ga nije bilo, a trebalo bi ga dakako naravno i poštivati. Baš sam ih htjela pitati koje će biti sankcije. Idemo i na zadnje pitanje. Osudili ste i tužbu predsjednika HDZ-a Karamarka protiv tjednika Nacional. Što tu smatrate spornim? Pa, dakle, naravno da svatko može tužiti i to nije ništa sporno. I isto tako smo upozorili da, odnosno podsjetili da privatna tužba, recimo protiv osobe koja je nešto izjavila, u ovom slučaju je to gospodin Josip Manolić, je isto tako naravno sasvim legitimna. Legitimna je i ova tužba, ali problematično je zato što smatramo da je tužba protiv nakladnika koji je objavio autorizirani intervju javne osobe o temi koja je od velike važnosti, zapravo od javnog je interesa, je pritisak na medije. Dakle, ako će se takve tužbe događati i ako bi se recimo događalo da bi nakladnici bili zbog toga i proglašeni krivima, što ja ne prejudiciram naravno u ovom slučaju jer tek je prvo ročište, ja mislim 26. ovog mjeseca, to bi bilo potpuno nedopustivo. To smatramo pritiskom na novinara i to ne smatramo zato što se nama tako hoće, nego zato što to pokazuje, dakle, i praksa, i pravna praksa i slučajevi i svijeta. To se jednostavno, dakle, smatra pritiskom na novinare. Tužiti nakladnika, govorim još jednom, nakon što je objavio autorizirani intervju javne osobe o temi od javnog interesa je jednostavno nešto što mi smatramo nedopustivo. Iako je naravno legitimno, to svatko može učiniti. Gospodine Lekoviću, hvala vam svakako što ste bili gost Dnevnika N1. Sud BiH proglasio je krivim Huseina Erdića za protuzakonito formiranje i pridruživanje stranim paravojnim formacijama i osudio ga na 3,5 godine zatvora. Toliko su zajedno dobili ostali optuženi za suradnju s takozvanom Islamskom državom. Ovo je prva ovakva presuda izrečena u BiH. A Minela Jašar pratila izricanje kazni. Minela, kakve su pojedinačne kazne i koje je obrazloženje presude? Upravo tako, Nina, Husein Erdić je dobio 3,5 godine zatvora, najveću kaznu jer je s ciljem pridruživanja terorističkoj organizaciji vrbovao mlade ljude kako bi se borili na strani takozvane Islamske države. U tome mu je pomagao i Mithat Trako koji je dobio godinu i po zatvora, a Hušidić i Keserović su dobili po godinu zatvora, mladi momci koji su se trebali boriti na strani takozvane Islamske države. Tužilaštvo je u ovom slučaju iznijelo niz materijalnih dokaza, između ostalog dokazali su da su sastanci se odvijali u ugostiteljskim objektima u Bužimu gdje je Erdić sa dvojicom mladića često razgovarao i davao im detaljne upute kako da dođu do sarajevskog aerodroma i ko će im sve pomoći da dođu do karata na relaciji Sarajevo-Istanbul. U tome mu je pomagao već spomenuti Mithat Trako, ali isto tako je Alaudin Ibrahimović iz Zenice. Dakle, oni su obezbijedili novčana sredstva kako bi dvojica mladića najprije došli do Istanbula, a nakon toga i do Sirije gdje su im obezbijeđeni kontakti, brojevi telefona, Skype profili, ljudi s kojim će stupiti u kontakt. Na svu sreću nikada tamo nisu dospjeli jer su uhapšeni u akciji Damask 3. Nina? Minela Jašar javila se uživo iz Sarajeva. Cirkuske akrobacije moguće su i u svemiru, bez obzira na gravitaciju. Rusko Kozmos TV, kanal Ruske svemirske agencije, objavio je snimku u kojoj astronauti izvode cirkuske trikove u Međunarodnoj svemirskoj postaji. Trikovi su dio psiholoških vježbi za što lakši boravak u svemiru.
A s ovim smo stigli do vremenske prognoze. Teja Blažević. Prijatelj vremenske prognoze, Alfa Aktiv. Dragi gledatelji, dobro vam večer. Kiša je iz sata u sat sve okrutnija. Obilne oborine prijete vidimo Jadranu, osobito njegovom sjevernom i srednjem dijelu, Gorskom kotaru i Lici. Kišu u većem dijelu zemlje može pratiti grmljavina. Pogoršanje već dijelom na snazi zakuhala je ciklona koja se generirala u Dženovskom zaljevu. Tijekom noći će pod njezinim utjecajem posvuda biti tmurno. Kiši će u većem dijelu zemlje, u Gorskom kotaru i Lici vidimo iduž Jadrana obilnije, grmjet će uz kišu. Tek bi krajnji istok vidimo mogao ostati suh. Oborine će i sutra u Slavoniji i Baranji biti nešto skromnije nego što će to biti u ostatku zemlje. U sjeverozapadnim kopnenim predjelima i duž obale kiša će posve sigurno biti obilna, osobito u prvom dijelu dana i vrlo vjerojatno će pratiti grmljavina. Slabo do umjereno jugo na moru će poslije podne zamijeniti bura i sjeverozapadnjak. Kopnom će zavladati većinom umjeren sjeverac i sjeveroistočnjak. Kako će još noća spuhati istočnjak i jugoistočnjak? Biće još dosta toplo, osobito na moru od 15 do 17. Svježe će biti tek u Gorju, 10 stupnjeva. Maksimalne dnevne temperature bit će tek malo više od minimalnih zbog kiše i hladnog zraka koji će stići sa sjevera. Broj stupnjeva u unutrašnjosti većinom će biti u rasponu od 15 do 18, duž obale vidimo od 17 do 20. U drugom dijelu tjedna još više će zahladnjeti, što zbog kiše koja još u četvrtak može biti jaka, što zbog vjetra. Sjeverno strujanje dominirat će i u petak, oborine će do duše uglavnom oslabjeti. Kišiti još može malo na moru. U svakom slučaju, bit će mirnije. No samo kratko. Već za vikend stiže nova porcija kiše. Uz oborine, u prvom planu bit će i olujna bura koja će dirigirati prometom prema moru. O tom potom ispratimo najprije aktualnu ciklonu. Do sutra, lijep pozdrav. Prijatelj vremenske prognoze, Alfa Aktiv. A vi ste pratili Dnevnik N1 televizije. Novosti u 22 sata donosi vam Mašenka Vukadinović. Do tada svakako ostanite uz naš program, web i društvene mreže. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.